Išli smo dodatne kvalifikacije, tako da je na kraju smo to ipak odradili na najbolji način i otišli na svjetsko prvenstvo, jer mislim da bi bila velika šteta za ovu jednu veliku generaciju, po znakom navodnici veliku, jer da bi nešto veliko, oni igraju u najvećim klubovima na svijetu. Znači, niko nema ekipe, znači Real, Barcelona, Juventus, da ih sad ne nabrajam, ostale, Liverpool i tako dalje. Znači, jedna generacija koja je super talentirana, isto tako i problem Messi, znači Messi nije osvojio svjetsko prvenstvo, za nas je sve najbolji. Kad pitaš nekog u Argentini, onda svi će ti reći Maradona. Zašto? Zato što je osvojio sa Argentinom svjetsko prvenstvo. Znači, ova generacija ima veliku šansu da ostane, da bude zapamćena za cijelo vrijeme. Ja mislim da je to ova šansa, jer puno od tih igrača, od Luke pa nadalje, neće više igrati svjetsko prvenstvo, ili najvjerojatnije neće više igrati svjetsko prvenstvo. Tako da ovim je jedan, kao neki zadnji vlak gdje bi oni trebali nešto napraviti. Ja vjerujem da mogu. Eto, grupa, osim Argentine, mislim da ne bi trebali, ako hoćemo nešto veliko napraviti na tom svjetskom prvenstvu, ne bi mi smjeli pričati o Nigeriji i Islandu. Znači, mi smo puno kvalitetne reprezentacije, ali u nogometu, pogotovo na tim svjetskim prvenstvima, uvijek ima iznenađenja. Tako i to, ali mislim da oni bi trebali proći grupu. E onda, ko dolazi u nokaut sistem? Nokaut sistem je uvijek taj koji Hrvatska može bilo koga pobijeti, dobro, verovatno i može izgubiti, što je evidentno. Ali mislim da ovo ima dobra generacija sa super kvalitetnim i sada već u godinama pravim da bi nešto mogli napraviti. Tako da mi svi ovdje vjerujemo da Hrvatska može jedan veliki uspjeh napraviti. Prolaz grupe je već nešto, ali mislim da mora puno više. Pa normalno izbjeći Francuze bez daljnjega, ali sad da li će što moći ili neće, znači zato sam i rekao da ne znam ko s kim se postoga križa, jel? A uglavnom izbjeći Francuze bilo bi vjerovatno fenomenalno, tu vidimo onda daljnji prolaz Hrvatske, znači moraš biti prvi u grupi, jer tamo najvjerojatno će Francuzi biti prvi. Ali ja mislim da ova može, reprezentacija puno, čak i može igrati s Francuzom. Favorit je Njemačka, ma Njemačka. A sad to tim, možda Belgija. Možda Belgija, zato što ima isto jednu reputaciju. Super kvalitet. Pa to smo i pričali, ja vjerujem sad. Čak smo blizu bili evropskog prvenstva, gdje nam je falilo malo da prođemo taj Portugal i da dođeš možda čak i do kraja. Tako da tu moraš u jednom trenutku nekog velikog pobijediti da bi došao do samog kraja, jer posebno u nokaut sistemu nema više slabih. Znači moraš nekog pobijediti da bi došao malo dalje ili da bi došao među osam ili polufinala. Ne znam, vrlo mi je teško reći, ja ko dobro zvuči, oni svi dobro, svi imaju svoj neki kvalitet čim si došao na ta svjetska prvenstva. Ne znam, ja mislim da od ovih favorita što smo malo prije pričali, ne vjerujem da oni mogu da ne prođu grupu, ne vjerujem da ne mogu doći među osam, ali od ovih možda Kolumbija. Ona zvuči odlično, a mislim da neće napraviti puno.